Evo, hvala što ste došli na konferenciju za medije Radničke fronte. Želimo na ovoj konferenciji zapravo upozoriti na ovaj slučaj, znači, državnog tajnika Žarka Katića, koji je izašao sad u medijima ovih dana. Znači, otkrilo se da je državni tajnik u Ministarstvu unutarnjih poslova Žarko Katić vjerojatno, sasvim sigurno, u sukobu interesa s obzirom da je njegov sin vlasnik firme za novačenje, tako se njegova firma zove, ovako dosta militaristički recruitment, stranih radnika u Hrvatsku. I sada povjerenstvo za odlučivanje sukoba interesa, sprječavanje sukoba interesa je najavilo da će napraviti istragu. Da li je, dakle, državni tajnik bio u sukobu interesa u smislu, i sad je to važno naglasiti, da je svojem sinu izdavao dozvole po ubrzanom postupku. Znači, to je povjerenstvo najavilo da će napraviti kao istragu. Mi u Radničkoj fronti želimo upozoriti da sasvim vjerojatno neće povjerenstvo doći do nikakvih saznanja, jer nije bilo niti potrebe da državni tajnik na taj način koruptivno i klijentelistički, nepotistički djeluje. Zašto? Zato što je 2020. godine, kada smo ju upozoravali i u saborskoj raspravi, donesen zakon koji je upravo državni tajnik Žarko Katić branio u saborskoj raspravi, koji je u potpunosti liberalizirao uvoz stranih radnika, odnosno ukinuo kvote. I tada smo tražili 2020. godine da se to ne čini, da se to ne radi, zato što je takav uvoz strane radne snage najbolji put da se snizi cijena domaće radne snage, a da se zapravo strani radnici dovode u praktički robovlasničke radne uvjete bez ikakve kontrole. I to se sada desilo. I zato želimo upozoriti da je ovo klasičan primjer sistemske korupcije, gdje tatica sinu osigurava da sve bude po zakonu. Znači, nije riječ o tomu da je on nešto kršio neki zakon, nego je zakon koruptivan. Zakon je zapravo omogućio sistemsku korupciju i mi sada, pod sredstvom ovog zakona, u Hrvatskoj imamo praktički suvremeno robovlasništvo. Da je riječ o suvremenom robovlasništvu, uistinu upozoravaju sve instance, a i osobno sam se tome posvjedočila. Imamo fotografije koje ne možemo objaviti zato što štitimo strane radnike, znači, iz Nepala, u kojima možete se posvjedočiti da ti ljudi spavaju na betonu, u sobi bez prozora, da rade u jutarnjim satima na građevini, da u podnevnim satima voze za Volt. To niko ne kontrolira. Pravobraniteljica Pučka je upozorila da državni inspektorat mora kontrolirati način na koji se uvoze strani radnici, na koji ti strani radnici rade. Mi danas imamo preko 120 tisuća stranih radnika iz takozvanih trećih zemalja u Hrvatskoj, iz Nepala, Filipine, Indije, koji praktički žive i rade u robovlasničkim uvjetima, a to niko ne kontrolira. Drugim riječima, Hrvatska je ovim zakonom iz 2020. godine rekla: vi nećete raditi za te plaće Hrvatima, ima ko hoće. Dovela je ljude koji su uistinu teškim životnim i radnim uvjetima. Bila sam u kontaktu s radnikom koji je doživio onaj rasistički napad. Jedina stvar koju on mene pitao je mogu li mu osigurati bolje radno mjesto jer radi u užasnim uvjetima. Znači, te ljude trebamo zaštititi, ali trebamo isto tako upozoriti na koruptivan zakon, ne koruptivnog državnog tajnika, nego zakon koji je omogućio da se ovako suvremeno robovlasništvo uvede u Hrvatskoj. Pravobraniteljica Pučka je također upozorila da od jedne godine do druge godine, dakle u izvješću za 2022. godinu, od 2021. do 2022. godine, slučajeva stranih radnika koji najvjerojatnije rade ilegalno se broj povećao za 47%. 47% samo od jedne do druge godine. 2019. godine, jedan podatak koji smo također imali, je uvezeno nekih 50 tisuća novih stranih radnika. Ove godine preko 79 tisuća. Znači, mi uistinu doživljavamo nevjerovatne prilive radnika iz trećih zemalja, o kojima se niko ne brine, koji ovdje rade najčešće, znači, ako imamo slučajeve Volta, recimo dostavljača,
to su vam iznosi od nekih pa i 500 eura neto kad se oduzme, znači od njihove plaće što im oduzimaju agregatori za najam recimo mopeda, vozila ili za smještaj u kojem spavaju. Zato smo mi, i time ću završiti, znači već 2020. godine dali amandmane na taj zakon o strancima, a sad ćemo uložiti izmjene i dopune tog zakona o strancima u kojima ćemo tražiti dvije stvari. Znači, jedna stvar je da se ukine takozvani famozni test tržišta rada koji je uveden 2020. godine, koji u potpunosti eliminirao kvote i koji je omogućio da u radnim zanimanjima koja nisu deficitarna, da se razumijemo, se zapravo uvozi kako god se želi šakom i kapom, bez ikakve kontrole, samo da bi se poslodavcima omogućilo da se spusti cijena radne snage. I druga stvar, da se uvjeti rada stranih radnika izjednače sa uvjetima rada domaćih radnika, da im se omogući da imaju plaće koje su u prosjeku te branše u Hrvatskoj i da im se osigura da se od te neto plaće ne oduzima, odnosno bruto plaće ne oduzima za najam vozila, smještaj i šta sve ne, ti ljudi doživljavaju na terenu. Od nekih od njih smo čak čuli da za 10.000 eura dolaze u Hrvatsku, koliko traže od njih agregatori, da bi onda oni ovdje radili i vraćali te dugove. Znači, to su uistinu robovlasnički uvjeti. Što se tiče, znači, samog izvješća, još bi samo navela pravobraniteljice, ona ovdje upozorava vrlo konkretno da se radi bez dozvole, da im se ne isplaćuju plaće, da im je neplaćen prekovremeni rad, da je često nepoznavanje hrvatskog, ali i engleskog jezika razlog zašto su ti ljudi zapravo u situaciji da ne mogu niti tražiti zaštitu svojih prava. Najčešće su zapošljavani putem agencija za posredovanje kao jeftina radna snaga u uslužnim djelatnostima, graditeljstvu i poljoprivredi. Evo, kako sam rekla, mogu vam dati te brojke za 2022. U tom istraživanju imate podatak da je za poslodavce te godine čak radilo 526 državljana trećih zemalja protivno zakonu, a to je 169 osoba više nego 2021. godine, znači stvarno je riječ o ogromnom porastu. O ogromnom porastu ilegalnog rada, ilegalnog zapošljavanja i uistinu možemo zato bez pretjerivanja govoriti o robovlasništvu suvremenom, zbog čega će i novi sindikat koji je organizirao i organizira još uvijek radnike Volta i u komunikaciji sa stranim radnicima tražiti da se od međunarodnih institucija zahtjeva reakcija zbog uvođenja suvremenog robovlasništva u Hrvatsku. A osobno sam u kontaktu sa Europskom ljevicom od kojih tražimo da u Europskom parlamentu upozore na suvremeno robovlasništvo u Hrvatskoj. To uistinu nije pretjerano ukoliko imamo sve ove podatke pred sobom. Ono što je stvarno važno je da se i opozicija uključi u ovu temu i da zapravo pritisnemo vladajuće koji, kao što vidimo na drugim štrajkovima i drugim primjerima, ne misle ništa učiniti ukoliko nema pritiska. Od stranih radnika pritiska neće biti i zbog nepoznavanja jezika i zbog neorganiziranosti i zato je njihov master plan uistinu perfidan da dovedu one koji se neće buniti.